Pozdrav, ovdje je Spektor Matija i danas pred nama imamo ovaj predivni sivi Volkswagen T-Roc iz 2019. godine sa 2.0 TDI motorom snagom od 110 kW. Kao što vidite, auto u odličnom stanju, nemamo nekih većih oštećenja niti tragova udubina na karoseriji. Isto tako, auto smo prošli s uređajem za mjerenje debljine laka te utvrdili da je sve u tvorničkom stanju. Sad ću vam pokazati kako to izgleda u praksi. Evo, znači sve do 150 mikrona je tvornički lak. Od opreme izvana istaknuo bih, imamo prednja LED svjetla, prednje parking senzore, zatim imamo ove lijepe alu felge, stražna tonirana stakla, gore imamo kromne nosače, te stražna LED svjetla i stražne parking senzore. Isto tako, auto je veoma prostran, kao što je zaočekivati za jednog SUV-a. Evo, sad ću vam pokazati, prtljažnik, pa da se uvjerite i sami. Evo, ovdje ispod imamo rezervni kompaktni kotač i naravno stražnja klupa je preklopna. Evo, sad ću vam demonstrirati, no prije toga bih napomenuo da ovdje imamo naslon za ruke. Evo, ovako spustimo i dobijemo sve u jednoj ravnini. Sad ću vam pokazati kako auto radi. Auto ima prođenih samo 18.353 km. Radi bez problema, a to smo isto tako dokazali s uređajem za dijagnostiku koji nam je pokazao da je dijagnostika sve u redu, znači dijagnostika je čista. Od opreme iznutra istaknuo bi vam svi polizači prozora su na struju, isto tako i vanjska ogledala koje su grijane. Imamo automatsko paljenje prednjih svjetla, isto tako imamo adaptivni tempomat, te automatsko paljenje brisača. Zatim ovdje napred imamo dvoznosku automatsku klimu i imamo ovdje dolje dodatni USB priključak. Auto će danas biti oglašen na našoj Neostar platformi gdje možete vidjeti i dogovoriti za probnu vožnju na kojoj dolazimo mi kao Neo Spektori. Pa se tamo vidimo. Pozdrav!